Hvala od srca, ja vjerujem da vam se svidjela ova pjesma posvećena majkama. Ovo je pjesma, naša autorska pjesma. A sad slijedi onaj dio koncerta kad vi pjevate, a mi vas slušamo. Šta, niste čuli da je tako nastupano? Evo, sad ćete vidjeti. Ajmo zajedno, jer u pitanju je pjesma kojoj ne možete odoljeti. Može? Da moj